pozdrav. U današnjoj epizodi pokazat ću vam kako od stvari koje imate u kući napraviti jednostavan sat na kojem će vam svi zavidjeti. Za ovaj projekt koristimo dasku od bukve dimenzija 100 x 50 x 2,5 cm. Dasku režemo na pola da dobijemo kvadrat. Sa stražnje strane označimo centar i probušimo borerom od 8 mm. Ovaj utor možemo napraviti glodalicom, a možemo izdubiti i zdlijetom. Unutar rupe gurnemo mehanizam za sat i označimo sve 4 strane. Kada smo napravili utor za mehanizam, s prednje strane lijepimo domino sa super ljepilom. Pokazali smo vam da unikatne stvari ne moraju biti komplicirane. Probajte vi ovo sami doma napraviti.